Dobro večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Večeras pogledajte. Požari kod Mostara ili ugašeni ili stavljeni pod kontrolu. U Mostaru razgovarali predsjednici HDZ-a i SDP-a BiH Dragan Čović i Nermin Nikšić. Liječnici SKB-a Mostar izveli operaciju zamjene baterije VNS-a. Tim povodom razgovarali smo s predstavnicom klinike za neurologiju, doktoricom Natašom Pejanović-Škobić. Sinoć započeo 35. Mladifest. Naša ekipa danas posjetila Međugorje i donosi dijelić atmosfere. Sutra počinje nova sezona u nogometnoj Premier ligi BiH. U derbiju kola igraju Široki Brijeg i Željezničar. Iza nas je nekoliko vrlo teških i napornih dana za mostarske vatrogasce koji su se borili i izborili s nekoliko požara. Požar koji je jučer poslje podne izbio na brdu iznad mostarskog naselja Jasenica i u jednom trenutku ugrožavao i kuće ugašenje. Danas poslje podne pak buknuo je novi požar i to kod naselja Čule na prometnici između Mostara i Čitluka. Vatrena je stihija progutala značajnu površinu šume i raslinja, a u jednom je trenutku zaprijetila obližnjim kućama i gospodarskim objektima. Vatrogasci su ponovo bili na visini zadatka i požar stavili pod kontrolu. Iz MUP-a HNŽ-a upozoravaju na to kako u jednom dijelu požara ima indicija o ljudskom činitelju, bilo da je riječ o nemaru ili o namjeri, pa su pozvali sve građane koji primijete sumnjiva postupanja da ih obvezno i bez odgode prijave policiji na broj 122. Od početka godine na području HNŽ-a zabilježeno je 1020 požara, a u većini slučajeva gorjeli su trava i nisko raslinje. Ne gori samo u Hercegovini. Požar koji je općini Žepče zadnjih dana donio dosta glavobolje počeo je na lokalitetu Ograjine na miniranom području, pa se nije moglo ništa ozbiljno poduzeti. Postupno se širio i na druge lokalitete, pa su noćas vatrogasci intervenirali kod Željeznog polja, a uzdah olakšanja je zabilježen danas poslje podne kada je djelovao helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Na području općine Žepče problemi s požarima počeli su na lokalitetu Ograjine. Požarom je opožareno otprilike, ne mogu vam tačno reći, jer mi s ovim snagama ništa ne možemo raditi s pomoći Vojske federacije. Imam osjećaj da je neko to namjerno pali, jer je nemoguće da požar ovako, da se ovako širi ovim intenzitetom bez namjerne paljenja. Koliko vam to zahtjeva angažiranja, ne možete, ali evo kažete da ste pokušavali gdje možete doći nešto uraditi. A evo gore, ova lovačka kuća u Brezovom polju je spašena. Tamo prema Brezovom polju obiteljske kuće su spašene. Ovo sad ovdje se spušta, ovdje pokušat ćemo ovdje. Mi sve što s našim snagama možemo uraditi, mi ćemo uraditi. U medijima je ovih dana bilo da je i minirano nešto. Krenulo je iz miniranog područja. Nismo mogli ući, tako je šumarija rekla, i nismo ulazili. Kasnije se požar proširio dalje, tako da nismo bili mogućnosti sa ovim našim snagama da ugasimo. Vatra se širila prema lokalitetu Rakovica, a gusti dim se vidi i s glavne prometnice u Golubinji. Sad smo mi bili gore. To je toliko kamen prijedio da ne možete. Mi smo išli sat vremena traktorom, i onda smo sada trebali nositi na prtnjače na sebi. To je nemoguće kasniti. Jer i tamo treba djelovati? Isto treba djelovati helikopter Vojske federacije. Ovo požarište prijetilo je noćas Željeznom polju. Sinoć smo bili na lokalitetu gore, onaj, prema Željeznom polju, jer se požar proširio i krenuo je prema stanovništvu gore. Mi smo sinoć radili tamo do nekih 3 sata, kasno u noć, gdje smo spriječili požar koji se širio prema Željeznom polju. Još je ostalo da se onaj prema Rakovici, da se to ustabili i otprilike to je to. Može li gore helikopter djelovati? Pa, treba li u Rakovici? Pa naravno da treba, pošto je stanovništvo gore, onaj, a i čekamo poziv tih oružanih snaga da odobre to, pa to bi nam vrlo, vrlo bitno trebalo i neophodno bi bilo da bude to. Domaće vatrogasne snage su na izmaku snaga. Jesmo na izmaku smo snaga i javljeno nam da će danas tući helikopter oružanih snaga pri
15 minuta su nam javili da dolazi danas. Naše sve snage su na terenu i nemamo više ni mi snage. Sinoć do 2 ujutru, do pola 3 smo bili na terenu, jutros od 7 smo opet na terenu. I dokad danas ne znamo. A teren je, vidite, sami nepristupačan. Mi smo na području općine Žepče bili do 14 sati, a naknadno nam je javljeno kako se helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine pojavio oko 14:30. Uzdah olakšanja za Žepče. Predsjednik HDZ-a BiH i Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović te predsjednik SDP-a Nermin Nikšić sastali su se danas u Mostaru kako bi razgovarali o funkcioniranju vlasti i radu institucija u Federaciji BiH. Čović je u objavi na platformi X istaknuo da se nastavlja dobra suradnja koja je ključna za stabilnost i razvoj zemlje. Osim toga, naglasio je važnost protoka reformskih procesa na razini Federacije BiH i Bosne i Hercegovine, čime se osigurava daljnji napredak u izgradnji funkcionalnijeg sustava. U oba doma federalnog parlamenta na sjednicama prošlog mjeseca prihvaćen je set braniteljskih zakona. Suglasnost na njihovo donošenje dale su braniteljske udruge, a odnose se na 104.905 pripadnika. U ovom dijelu smo zadovoljni, posla još ima, nastavit ćemo i dalje raditi i popravljati stanje braniteljske populacije, poručuju iz udruga HVO-a. Za provedbu donesenih zakona iz proračuna Federacije BiH potrebno osigurati dodatna 3,5 milijuna maraka. Za provedbu zakona o demobiliziranim braniteljima 800 tisuća, zakona o nositeljima ratnih odličja 200 tisuća i zakona o pravima branitelja i članova njihovih obitelji 2,5 milijuna maraka. Kažu, ovo je konačno ispravljanje nepravde kad je riječ o naknadama, a napravljen je veliki pomak jer radi se o prvim usklađivanjima osnovice od 2018. koje će u buduće ići redovito s usklađivanjem drugih mirovina. Mi smo uistinu dali obol tomu sveme. Ovo je već počelo negdje u veljači ove godine i negdje u svibnju smo potvrdili, dali svoje mišljenje oko tih zakona. Ja i kolege, predsjednici braniteljskih udruga, temeljnih udruga, naravno u suradnji sa Odjelom za branitelje Hrvatskog narodnog sabora. I došli smo do ovakvih rezultata, naravno posle još uvijek ima i bit će. Međutim, ovo je konačno, znači, ispravljanje jedne nepravde prema tim naknadama i primanjima svih branitelja, kad je u pitanju i invalida, i ove naknade obiteljima i egzistencijalna naknada, razvojačenim braniteljima, a i ovim kolegama, dobitnicima ratnih priznanja i odličja. U suradnji i u dogovoru sa federalnim ministrom Lokpićem i naravno tu je bio i naš ministar, odnosno do premijer, gospodin Kraljević, gdje smo dogovorili ove izmjene i dopune zakona. One izgledaju neznačajne, međutim je napravljen veliki pomak ovome svemu iz razloga što od 2018. godine nije bilo usklađivanja. Ovo je praktično usklađivanje, sad u ovom dijelu će biti 6.5% i će retroaktivno, znači od 7. mjeseca i onda sukladno zakonu Pio Mio, članku 79 i 80, u buduće bi to usklađivanje išlo, znači redovito, bez nekakvih zastoja. Tomić kaže kako su donesenim zakonima zadovoljni, posla još ima, nastavljaju raditi i popravljati stanje braniteljske populacije. Ovi zakoni sigurno pokazuju da se promišlja o svim braniteljima, međutim, evo ja sam imao jedan prijedlog ka ministru kad govorimo o razvojačenim braniteljima, da se trebaju prepoznati u budućim zakonskim rješenjima i oni koji su bili sudionici, cijeli domovinski rat, imaju potpuni ratni staž, a nisu prepoznati niti jednim dosadašnjim zakonom. Isto tako oni koji rade, jeli, uposlenici su i nisu prepoznati niti jednim zakonom, to jest govorimo o braniteljskom dodatku, tako da bi obuhvatili cjelokupnu tu populaciju i na neki način, evo, nažalost 30 godina poslije domovinskog rata, da se svi oni koji su sudionici domovinskog rata prepoznaju i da uđu u pravo. Nakon što je Dom naroda potvrdio set braniteljskih zakona, oni na koje se odnose već u rujnu mogu računati na povećanje isplata za kolovoz, a retroaktivno i za srpanj.
Od epilepsije boluje oko 1% svjetske populacije. Za pacijente koji ulaze u kategoriju težih kronično-neuroloških oboljenja, pomoć pruža ugradnja uređaja zvanog VNS stimulator. U Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru nedavno je obavljena prva zamjena njegove baterije, a u buduće bi trebala krenuti i sama ugradnja. Tim povodom smo razgovarali s predstojnicom klinike za neurologiju. Najlakše je doći u Sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar kada su pozitivne vijesti u pitanju. Jedna takva nam dolazi s odjela neurokirurgije i neurologije. O nju zna više predstojnica klinike za neurologiju, doktorica Nataša Pijanović-Škobić. Po prvi puta u Mostaru odrađena je zamjena baterije za pacijente koji imaju stimulator pri oboljenju od epilepsije. Kažete nam, koji tim liječnika je radio na ovoj operaciji i zapravo što to znači? To je zapravo velik korak ne samo za SKB nego za kompletno Bosnu i Hercegovinu. Pa evo, rađen je prvi ovakav operativni zahvat u SKB Mostar i kako ste rekli u Federaciji BiH, odnosno u Bosni i Hercegovini, gdje smo našem pacijentu, 19-godišnjem pacijentu, radili zamjenu generatora vagus nerv stimulatora koji je on od ranije, znači prije nekih 6 godina, implantirao u Zagrebu. Nakon toga, prije nekih otprilike nešto više od 2 godine, je došlo do pražnjenja baterije, uređaj nije bio u funkciji i ovim sada ga ponovno stavljamo u funkciju. Naime, tim koji je sudjelovao ovom projektu jeste profesor Joško Paladino, naš šef neurokirurgije, doktor Marko Bošnjak, naš neurokirurg, doktor Ane Levaje, naš neurokirurg, moja malenkost sa neurologije, doktorica Veronika Stanić, naša neurologica i doktorica Ana Boban-Raguž, naša neuropedijatrica. Vagus nerv stimulator je stvar jedan pulsni generator koji se stavlja potkožno u prsni koš i koji se povezuje sa žičanim kablom, sa naš nervus vagus, i na taj način se šalju impulsi u područja mozga koja su povezana sa epileptičkim napadajima. Ovi uređaji su rezervirani, hajmo tako reći, za najteže pacijente sa epilepsijom i praktički mi indikaciju za ovaj operativni zahvat donosimo u suradnji, znači tim neurolog, neuropedijatar, neurokirurg, odnosno sama obitelj pacijenta, gdje praktički pokušavamo na ovaj način da smanjimo broj napada epileptičkih kod pacijenata uz pomoć njihove dodatne antiepileptičke terapije koju nastavljamo i nakon zahvata, ili da praktički kod nekog određenog broja pacijenata uspijemo postići potpunu kontrolu epileptičkih napadaja. Koliko je zapravo nova ta tehnologija? U Hrvatskoj se, kazali ste, ugrađuje možda i nekih 10-ak godina već. Kakva se pokazala u praksi? Evo, što se tiče zemalja u regiji, znači u Beogradu i Zagrebu se praktički već preko 10 godina radi ovaj operativni zahvat. Kod nas u Bosni i Hercegovini još do sada nije izveden. Ovo je prvi put i što se tiče same učinkovitosti terapije, u nekih otprilike 50-70% pacijenata sa najtežim oblicima epilepsije, ona smanjuje broj napada. Ono što je dobro je što 2/3 pacijenata sa epilepsijom su uspješno kontrolirane s pomoć jednog ili više antiepileptičkih lijekova. Vi praktički ne znate da ti ljudi boluju od epilepsije, oni uredno uzimaju lijekove, dolaze redovno na kontrolu, nemaju epileptičke napadaje godinama i nakon nekog određenog vremena, znači, se ta terapija polako i ukida, bolest se smatra izliječenom nakon što pacijent nema 10 godina napadaje i ako je 5 godina od toga bez antiepileptičkih lijekova, mi epilepsiju smatramo izliječenom. Ako pacijenti nisu kandidati za resektivno neurokirurško liječenje, onda jedan od metoda izbora jeste ugradnja vagus nerv stimulatora, za što su, kažem, evo, oni do sad morali ići izvan granica Bosne i Hercegovine, od sada ne moraju više. Upravo to, u javnosti izišla informacija, zamjena baterice koja može dotrajati, ali važno je naglasiti da će se sada taj zahvat raditi ovdje u Mostaru. Odakle će dolaziti vama pacijenti? Pa evo, implantacija VNS-a, zamjena baterije VNS-a i svi kontrolni pregledi radi podešavanja VNS-a
praktički znači svakih dva tjedna nakon ugradnje VNS-a, nakon podešavanja i nakon zamjene baterije, pacijent mora dolaziti kod nadležnog liječnika koji podešava uređaj. Sad će se to sve znači moći odraditi ovdje, a naši pacijenti su iz naše četiri županije koje gravitiraju SKB Mostar. Međutim, imamo mi pacijente znači, u našoj ambulanti za epilepsiju, našoj jedinici video EG monitoring iz cijele Bosne i Hercegovine, pa čak i iz Hrvatske, a imala sam prošle godine djevojku iz Amerike. Čestitke vama i cijelom timu i hvala na vaše vremenu. Hvala i vama, pozdrav vašim gledateljima. Vidjeli smo, Sveučilišna klinička bolnica Mostar je na ovome odjelu obavila svoj dio posla. Sada je red na Zavodima zdravstvenog osiguranja, zapravo svim nadležnim institucijama, da bi i ovaj korak naprijed zaživio kako treba. Svake godine Međunarodni susret mladih u Međugorju okupi više od 50.000 mladih i 400 svećenika iz cijelog svijeta. Kakva je bila atmosfera tijekom drugog dana Mladifesta, provjerila je naša ekipa. Iako su tijekom dana velike ljetne vrućine, gotovo na svakom koraku u Međugorju možete susresti hodočasnike iz gotovo svih dijelova svijeta. Svi su stigli s različitim motivima, ali čini se s gotovo istim ciljem. Međugorje je moj drugi dom. Volim ovo mjesto, volim Mladifest, volim našu Gospu i sve ovdje. Osjećam mir s neba ovdje i hvala Međugorju. Thank you, Međugorje. Moja ranija sjećanja iz djetinjstva i ponekad razgovori s obitelji doveli su me ponovno ovdje. Jako mi se sviđa atmosfera, toliko ljudi slavi Isusa i Mariju, to je nevjerojatno. Mladifest je pravo mjesto okupljanja, a posebno iskustvo je u večernjim satima. Puno plesa, pjesme, emocije i duhovnosti. Mladifest je prava eksplozija emocija i duhovnosti. Predivno je vidjeti sve ove mlade ljude iz cijelog svijeta koji dijele svoju vjeru i radost. Ovo je uistinu snažno iskustvo. Došli smo ovdje moliti se, steći nova poznanstva i uživati u boravku. Je li vam ovo prvi put ovdje? Da, ja i jedan moj prijatelj smo prvi put ovdje, u buduće ćemo svake godine dolaziti ovamo. Susreli smo i mnoge hodočasnike s hrvatskog govornog područja, a posebno zanimljive su nam bile dvije sestre koje su stigle iz Njemačke, a vuku podrijetlo iz Širokog Brijega, ali i ova mlada obitelj iz Hrvatske. Svake godine smo tu. Kad smo bili mlađi u paru, kad smo još bili hodali, onda smo dolazili kao mladi par, evo sad obiteljski s dvoje djece, to nam je nekako tradicija, evo svake godine. Eto, predivno je tu uvijek doći, uvijek nas nekako ispuni mirom i evo, energijom nekom posebnom za dalje, za život i za sve. Evo, kako vam je ovdje? Na Mladifest dolazite u prvi put? Ne, treći put za redom, da. Ono, kad se dođe jednom, doći se svake godine. Što vas ovdje privlači? Evo, privlači nas pjesma i slavljenje i da svjedočimo živoga Boga, pošto je grob u Jeruzalem prazan, zato su ovdje crkve pune. Ima i onih koji su stigli iz daleka posvetiti svoje vrijeme u molitvi za druge. Došao sam moliti za svog najboljega prijatelja koji se trenutno nalazi u vrlo važnoj fazi života. Želim da Bog zna da sam s njim za sve što mu treba i želim mu pokloniti ovu krunicu. Bogat molitveni i duhovni program na Mladifestu se nastavlja sve do završetka susreta u utorak, no nema sumnje kako će brojni turisti i hodočasnici ostati dalje u Međugorju jer slijedi priprema za svetkovinu Velike Gospe. Blagdan je Gospe od Anđela, dana kada se Franjevci prema predaji sjećaju obraćenja Svetog Franje iz 1208. godine u Porciunculi u talijanskom Asizu. Svečano je danas bilo u župi Gornja Tramošnica u Posavini, koja Gospu od Anđela slavi kao svoju nebesku zaštitnicu. Župa Gornja Tramošnica najstarije je hodočasničko i pokorničko mjesto u sjevernom dijelu BiH, ujedno i jedino svetište u narodu u kojem se štuje Gospa od Anđela.
Vjernici iz Posavskih Župa već više od 200 godina hodočaste na uočnicu i na sam dan svetkovine, a na tom putu nastala je i poznata marijanska pjesma Hvaljen Isus Mario, u kojoj je opisan cijeli put i način na koji su častili Mariju, kraljicu anđela. Dolazim svake godine, dolazim na Trudnicu, sad ne mogu, ali to mi znači toliko da mi je majka sa Gospa od anđela, a Gospa tri put divna, to mi je majka, imam sliku, primam i sretna sam što mogu tako da funkcionišem. Vjerujem u Boga, u sve i onda volim inače i to mi puno znači, to me drži u životu, vjera u molitvu, Boga, u hodočašća, inače uživam u tome. Redovni smo na ovom hodočašću, dolazimo biciklima, donosi nam mir jednostavno i kroz druženje, pjesmu i molitvu baš nam bude fino, stvarno bude lijepo. Središnje misno slavlje predvodio je fra Pero Baotić, župnik župe Svetog Josipa u Špionici, uz koncelebraciju svećenika Šamačkog, Doborskog i Dubravskog dekanata. Na blagdan Gospe od anđela vjernici mogu dobiti porcijungulski ili potpuni oprost od vremenitih kazni, kojeg je Sveti Franjo 1216. godine izmolio od pape Honorija III. Sveti Franjo je toliko volio ljude da je jednostavno rekao sve vas želim poslati u raj. I dakle, upravo danas, od jučer, vjernici koji dođu na ispovijed, dakle, ispovijede se, pričeste se, izmole molitvu na čast Svetom Ocu Papi, zadobivaju potpuni oprost. Ova župa je za vrijeme Domovinskog rata pretrpjela velika razaranja i iseljavanja, ali Gospa od anđela tradicionalno okuplja mještane i vraća gornju tramošnicu u život. Ljudi su po bijelom svijetu, najviše u Švicarskoj, Njemačkoj, Austriji, po Hrvatskoj. I u ovih nekoliko dana ovdje sve oživi. Slave se sakramenti vjenčanja, krštenja, po selima ljudi hoće praviti svoje fešte. Inače, župa Gornja Tramošnica prije rata brojala je oko 3000 vjernika, dok ih danas ima oko 130. Slikom sada idemo u Čapljinu. U tom se gradu već više od dva desetljeća održava Međunarodni ljetni karneval. Ove godine je jubilarno 25. izdanje ove manifestacije. Dječji karneval je danas, dok je Međunarodna povorka sutra. U Čapljini je bila naša Marija Maslać, koja će nam donijeti više informacije. Zabava, šarenelo i šušur vratili su se na Čapljinske ulice. Razlog tomu je jubilarni 25. ljetni karneval. A više o ovogodišnjem programu razgovaram s organizatoricom, tajnicom turističke organizacije Čapljinka, gospođom Elenom Sesar. Dobar dan, gospođa Elena, hvala vam na odvojenom vremenu. Dobar dan i dobro nam došli i ostanite i ugodno se osjećajte u Čapljini. Kako sam najavila, 25. jubilarni ljetni karneval, 25 godina nije malo. U čemu je tajna? Pa evo, i mi smo dokaz da samo ljubav prema nečemu, prema svom poslu i ponem ono što radiš i vjeruješ u to može dovesti evo do 25. jubilarnog koji uz naše sugrađane već par dana proslavljamo i s našim gostima. Karneval je započeo, biti započinje danas dječjim karnevalom. Kakav ste program pripremili za najmlađe? Pa da, evo ovo službeno otvorenje, poslije podnevnim satima, s nama su animatori, gosti koji će večeras da djecu provedu kroz taj animacijski program sa štulašima, animacijama, balončićima, djevojkom s krilima. I onda će naša djeca da se predstave na bini glavnoj kao kandidati za princa i princezu. Mi biramo ove godine i princa i princezu, a jedni od ekipa su pripremili točku s kojom će se predstaviti ovdje. Oni su mali ekipa Baywatcha iz susjednog mjesta.
naravno uz našu podršku. Izabrat ćemo princa i princezu, mada su oni svi prinčevi princeze na svoj vrstan način. I proslavit ćemo nastavkom vatrenog šoa i svjetlećeg robota koji evo, svi naravno obožavaju. Ove godine imamo i novost, grupa iz Bolivije će imati taj završni koncert na dječjem karnevalu kao uvod u sutrašnji međunarodni ljetni karneval 25. po redu. Da, kako ste rekli, sutra je glavni dio ove manifestacije koja privuče svake godine kako velik broj sudionika, tako i posjetitelja. Šta je sutra na programu? Evo, što ste pripremili za sutra? Poslije podnevnim satima okupljanje u športskom centru, odakle u 19.30 polazi karnevalska povorka kroz gradske ulice. 20 maškiranih, prekrasnih ekipa ove godine. Tu su nam gosti iz Hrvatske, Slovenije, rekla sam malo prije Bolivije, Brazilke su nam tu, Kubanke, Budva Crna Gora, Slovenija, Ptuj. Evo jedno šaroliko divno društvo i ove godine s nama i proslavlja taj jubilej 25. karneval u gradu. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. Hvala. Idući vikend u Posušju rezerviran je za dobru pjesmu. U tom će se mjestu sutra i prekosutra održati jubilarni 10. festival Klapske pisme. Kakav program je predviđen, pogledajmo u idućim minutama. Festival Klapske pisme u Posušju napreduje iz godine u godinu, što potvrđuje dolazak klapa iz cijele Hercegovine, Hrvatske, a ove godine nastupit će i jedna klapa iz Njemačke. Prva večer rezervirana je za muške, dok je druga za ženske klape. Pripremamo, znači, na početku klape pjevaju svoj dio, natjecateljski dio, dok klape budu završile svoj program, žiri će odlučivati o pobjednicima, publika će naravno odlučiti o pobjedniku publike, jer imamo i tu nagradu, a u revijalnom dijelu, dok se to bude rješavalo, nastupat će u muškoj konkurenciji Natali Dizdar, a u ženskoj konkurenciji Marko Tolja, znači poznat imena hrvatske pop estrade. Na ovaj festival ističe jedna od organizatorica, izuzetno su ponosni jer je prvi i jedini festival klapske pjesme organiziran u Bosni i Hercegovini, a održava se upravo u Posušju. Znači, puno smotra postoji, znači smotre su gdje klape dođu, zabave se i druže se više manje, i tako je bilo i u nas, iz toga izrastao festival. Nakon par godina smotre mi smo odlučili da krenemo nešto dalje i nešto više organizirati. To je festival i to je jedini festival u Bosni i Hercegovini. Nema puno ni festivala ni u Hrvatskoj. U Crnoj Gori ima jedan Perast. Baš da su festivali, a smotra ima. U Hrvatskoj je najpoznatiji naravno Omiš, ima Omišaljska rozeta, ima Školjka. Tako da ima par festivala, ali više su to smotri. Tako da smo mi baš ponosni što smo uspjeli to organizirati. Ujedno je i kruna Posuškog lita, koje je nadaleko poznata kulturno-sportska manifestacija. Festival se svake godine dodaju organizira uz podršku načelnika te brojnih gospodarstvenika. Oko festivala imamo festivalski odbor, imamo mnogo volontera koji sudjeluju, koji nam pomažu. Evo, možete vidjeti, trenutno se već sprema trg za sutra, znači čisti se, pripremaju se stolce, bina, rasvjeta. Velik je to posao, nije to mala. Mi cijelu godinu pripremamo, znači onog trenutka kad završi festival, mi imamo sjednicu, zbrajamo dojmove i pripremamo već sljedeći. Trg hrvatskih branitelja u Posušju odredište je na kojemu će brojni ovog vikenda uživati u klapskim pjesmama. Također, prijenos će se moći pratiti putem televizije Herceg Bosne i Radio Posušja. Utakmicom Gošk Radnik Bijeljina sutra počinje nova sezona u BH nogometnoj Premier ligi. Istog dana od 21 sat igra se derbi kola između Željezničara i Širokog Brijega. Obje momčadi u novu sezonu ulaze s novim trenerima i visokim ambicijama. Sutra od 18 sati 45 minuta službeno kreće nova sezona u V-Win ligi Bosne i Hercegovine. Gošk će u Gabeli dočekati novog starog premijerligaša, ekipu Radnika iz Bijeljine. U 21 sat igra se derbi kola. Na Grbavici Željezničar dočekuje Široki Brijeg. U novu sezonu momčadi su ušle s novim trenerima, a Širokobriježani na klupi Željezničara očekuje dobar početak sezone. Mi smo željeli, igramo na Grbavici, ja želim tako da je to moji igrači. Od prvog dana, od prvog trenutka to sam i predstavio, i tako će i sutra biti, da
Mi igramo kući i postavićemo se tako da tražimo pobjedu ne samo protiv Širokog Brijega, protiv svake ekipe gdje god da igramo. A optimistični su i u redovima Širokog. Doveli su nekoliko iskusnih pojačanja, a trener Karačić vjeruje kako će u novoj sezoni momčad Specare držati sami vrh ljestvice. Dosta kvalitetno smo radili i sigurno da se dobro pripremili za ovu utakmicu i iskreno u iščekivanju. Uvjeren sam da ćemo odigrati prije svega dobru utakmicu i stvarno se nadamo da možemo puno toga se pitati u ovoj sezoni. Tome se nadaju i kapetan momčadi Marijan Čavar i iskusni i borbeni Božo Musa. Očekujemo agresivnog domaćina, ali i mi smo željni ovih natjecateljskih utakmica. Pripreme smo stvarno odradili na vrhunskom nivou i ovom prilikom također želio bih pohvaliti sve svoje su igrače. Ozljede su nas mimoišle i puni samopouzdanja. Sutra dočekujemo derbi. Svi jedva čekamo povratak na Pecaru. Znamo koliko je teško bilo igrati prošle sezone, gotovo cijelu sezonu van. Tako da, evo, nadam se da ćemo u ovoj sezoni pokazati puno više nego u prošloj. Posušje i Igman također u novu sezonu ulaze s novim trenerima. Posušje će ekipu iz Konjica dočekati u Tomislavgradu, a trener Vanešević vjeruje kako će i u ovoj utakmici navijači biti njihov 12. igrač. Igman je ekipa koja je dovela, to jest novi stari trener Husef Husemić i sigurno čovjek koji ima veliko iskustvo vođenja klubova i u ovoj ligi, ali smatram da mi sigurno idemo na pobjedu kao u svakoj utakmici i da ćemo ostvariti taj svoj cilj koji nam sigurno bio vjetar u leđa za nastavak prvenstva. Igrali smo sigurno prijateljsku utakmicu, ali sigurno da neće biti ni blizu ista utakmica. Svak želi pobjedu i mi isto, tako da nadamo se da ćemo pokazati što boljem svjetlu i stvariti 3 boda. Nakon ispadanja iz Europe, Sarajevo će u subotu 21 sat dočekati novog premijer ligaša ekipu Slobode. Prvo kolo nove sezone će u Mostaru zaključiti Zrinski i Sloga Doboj. Utakmica između Zrinskog i Sloge se trebala igrati u ponedjeljak, no ona je odgođena zbog europskih nastupa plemića. Zrinski već u četvrtak u Bugarskoj s ekipom Boteva igra prvu utakmicu 3. pretkola konferencijske lige. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti. Doviđenja.